Čak ekipa, evo nas ponovo, i kako smo nagovijestili kad smo pozvali Miku, s obzirom na sve što je on pisao, što smo mi pisali prije početka sezone, naša današnja tema je Liverpool, a testirat ćemo tezu mogu li postati top momčad. Mogu li u nekom trenutku se iskreno nadati i reći bit ćemo prvaci? Ili se sve to svodi na this time next year? I sad prije nego krenemo, subscribe-ite se na naš kanal ako ste novi, ako ste stari, šerajte video, jer Liverpool je uvijek plodno dno za fino se s nekim pozvađa i tako dalje, a mi ćemo danas koristiti naše uobičajene alate, dakle analitiku, sport, science i expert view. Ok, dakle, situacija s Liverpoolom je sljedeća. Oni jesu neka momčad u naletu, imaju zadnjih 6 utakmica 5 pobjeda i 1 remi, ali nekako se stječe dojam, zato sam ovo rekao this time next year, jer im se stvari ponavljaju. Jel' tako? Da, mislim, ako uzmemo prošlu sezonu u isto ovo vrijeme, potpuno usporedbe dvije sezone. Znači, prošle sezone nakon 15 utakmica su zabili 37, primili 20 golova, imali 31 bod. Ove sezone imaju 29 bodova, zabili su 33 gola i primili 19. Da, uz neku statističku grešku, to je maltene isto. S time da treba reći, u prošle godine, u ovo vrijeme su još razmišljali možda možemo biti prvaci. Ove godine znaju... To nije bilo City. Da, znaju, ok, sigurno nismo prvaci. Postoje neki ludi scenarij u kojem će osvojiti ligu prvaka, ali to je s onu stranu realnosti, ne? I sad je pitanje... Zapravo, u situaciji kad se ponavljaju relativno standardne ili relativno ne čak kako neuspješne sezone, nego očekivane sezone, da li imaš perspektivu? To dakle danas moramo. Dakle, znaš ono, kad smo pričali o Arsenalu, rekli smo oni mogu biti to što jesu, ako im je to dovoljno ok, ali to su što jesu. Da li je Liverpool to što je, to moramo testirati. E sad, prva stvar koja se meni čini da se tu treba testirati, čisto taktički gledajući, oni primaju previše golova. Već jako dugo primaju previše golova. Oni su ovaj zadnji nalet zabili koliko? 3 golova, preko 3 po utakmicama reći, zadnjih 5 utakmica. Ali nisu oni zabili puno golova pa pobjeđivali, oni su primali malo golova. U zadnjih 5 utakmica koliko? Možda 2 gola su primili. Dan je gol... Chelsea, Southampton 3 gola. Ali ako računaš 3 Sevilje, što je isto u zadnjih 5 utakmica. Ma ne, prvenstvo. Ovo su podaci za prvenstvo. Znači, gol od Chelsea i gol od Huddersfielda. Ali po 3-0, dakle nebitan gol. Ili tako nešto, znači jako malo golova su primili. Pobrali su obrnu, ali malo kada se dogodi utakmica vode 3-0 protiv Sevilje pa dođu na 3-3. Vidimo, ove godine su primili ponovo puno golova prvenstva, duši 5 od Citya, pa ajmo reći da ako izuzmemo City 1 po utakmici, što je podnošljivo. Govorili smo o jednoj stvari prije početka, dakle emisije, i kad se gleda njihov taktički graf i sve ostalo, čini ti se, ovo je možda preambiciozna taktika za taj kadar. Je li to neka dijagnoza koja za njih stoji? Pa ja bih rekao da da, s tim da ima još jedna stvar. Njihov pressing je utopio. Ja sam tekst o tome, znači čitav tekst koliko oni lopti osvajaju bliže svom golu. Znači, Kloppova taktika se sastoji o osvajanju lopte visoko i osvajanju lopte brzo. Oni su prosjek ove sezone i po visini osvojene lopte i po posjedu protivnika prema što je osvojeno. Dobro, ali to može biti djelomično od toga da su se protivnici aklimatizirali njihovu igru. I njihova taktika je konzervativnija, lakše ne braniti svoju polovicu ako nisu toliko visoko. Da, jer kad ti gledaš njihove obrambene igrače, znači oni imaju Lovren na kojem sve odgovara samo ne igrati visoko, Klava na koji je najsporiji stoper Premier lige, i relativno mlade, mislim Morena koji je najlošiji valjda back obrambene Premier lige. I nemaju vezanog igrača koji može popraviti. I nemaju Naby Keïtu. Dakle, sve bi sugeriralo, ali onda je pitanje, znači Klopp se morao malo prilagoditi, ali da li bi se zapravo trebao i puno prilagoditi? Ne može više od ovog. Ne može se više od ovog prilagoditi, jer ako Klopp izgubi svoj edge, pressing sheme pritiska protivnika, onda od Kloppa ne ostaje ništa. E, dobro, okej. Onda imat Kloppa ili, ne znam... Sema Allardyce. Sema Allardyce Stanka Mršića isto. Ako Klopp oduzme pressing, oduzme isto mu sve. To nema smisla. Ok, ali znaš koji je onda problem? Onda smo rekli, ok, oni su trenutno optimum. U ovom trenutku da. U ovom trenutku oni ne mogu puno više. Ali onda jedini zaključak koji nam ostaje je oni imaju ozbiljan kadrovski problem. To je očito svima koji su ih ikad gledali. Dobro, ajmo onda se malo tom dijelu posvetiti. Dakle, oni su ovoga ljeta, kad gledamo kadrovski, doveli su Mohameda Salaha, koji je upravo proglašen igračem mjeseca u Premier ligi, i doveli su Oxlade-Chamberlaina, koji je došao u Liverpool jer nije htio produžiti ugovor sa Arsenalom, gdje nije htio igrati wingbacka. Nije otišao u Chelsea jer nije htio igrati wingbacka, što je za mene potpuno suludo. Jer čovjek je bio iznimno dobar wingback, po mene bolje od Bellerina, ima šansu po meni biti najbolji wingback Premier League. E sad, dva igrača za istu poziciju dovesti na mjesto gdje ti je snaga. Imali su u planu dovesti Van Dijka, to je propalo. Ja mislim da će to ostvariti kad tad. I imali su u planu dovesti Keïtu, najbolje što su uspjeli isposlovati 70 miliona za sljedeću sezonu. E sad, Joe, jel ti je to nama nije imalo smisla od početka. Koji dio? Taj dio pojačati snagu, a ovo ostalo... Pa da, mislim kad smo pričali prvi put u Liverpoolu, za njih smo rekli da oni su ekipa koja većina igrača ovako, i onda imaš veliki skok kad dođeš u vrh napada gdje su Coutinho i Mane. Pa čak i Firmino. Da, čak i Firmino. I oni nisu ništa napravili na tom dijelu, jer dovođenje Van Dijka možda iduće sezone i Keita iduće sezone rješava dio problema. Jer pričali smo kad smo imali video o Lovrenu, koliko je stvari problem s ovakvim stoperima igrati, taj sustav igre. Igre ti je Lovren vjerojatno najpokretljiviji stoper. Vjerojatno, definitivno. I isto što je Miho sada govorio da, mislim, Henderson ima taj, ajmo reći, najdublji veznjak. Svi ostali su više orijentirani prema igre naprijed. Tako da Liverpool jednostavno ne može s takvom ekipom ciljati na neke stvari koje navijači žele od njih. Da, i sad je pitanje... Da li onda, ako to sve znamo, a ti se manje više slažeš sa svim tim, ne? Da. Da li se radi o menadžeriranju očekivanja? A to je nemoguće kod Liverpoola. A zašto? Zato što ja inače navijam za Hajduk, simpatiziram Liverpool i znam kako je to. Ali uvijek isto. Uvijek slušam, navijam za Hajduk, simpatiziram Liverpool. Zašto? Isti klubovi. Navikli ste na bol. Ali vi ste mazohizam. Vi ćete završiti sa bičevima i kožom, razumiješ? Neću jer jer ne volim bol, ali dobro. Ali razumiješ što ti hoću reći. Znači, zbog te povijesti koju ima Liverpool i zbog naviknutost na to da si ti, iako nikad nisi imao najviše love, jer ono što se zaboravio Liverpool ni u 70-ima, ni u 80-ima nije imao najviše love, niti najveću posjetu. Znači, taj grozno loš odvratni Manchester United i dalje imao najviše navijača, čak i tada. Navikli su na top rezultate. I Liverpool povijesno je jedan od tih klubova koji su znanjem, scoutingom, kupovinama uspjeli kompenzirati. Vrlo podcijenjeno i u periodu Rafa Beniteza, po meni. I sad, da li ti misliš da se oni toga sa biznis plana trebaju riješiti, tog elementa priče? I da li je to uopće moguće? Nije moguće, jer... To je aura kluba, jel? To je aura kluba, to su što jesu. Znači, njih određuje njihova povijest, njih određuje njihova... A povijest donosi očekivanja. Jednom bez drugoga ne ide. Rijeka je nanizala u zadnjih 10 utakmica tipa 6 poraza. Nema potresa, nema panike. Dobro, ima potresa, ali daleko manjih nego bi bilo u Dinamu ili Hajduku. To je to. Oni imaju svoja povijesna očekivanja koja su između petog. Znači da su oni osmi, onda bi bili. Onda bi bilo katastrofa. Oni su tu gdje jesu. Arsenal nema očekivanja biti prvi. Nema pritiska prvog mjesta. Liverpool ima. I kad zato nema realne i racionalne podloge, oni opet imaju očekivanje prvog mjesta. U ovom trenutku nema racionalne podloge I potezi koji su radili u zadnjih par mjeseci, godinu dana, ne donose tu poruku. Okej, ajmo onda to vidjeti. Dakle, da li su oni, s obzirom na količinu novca koju imaju, a oni su pola koraka iza Arsenala, 2 koraka iza 2 Manchestera i 1,5 iza Chelsea. Ja moram reći da je to njihova pozicija po nekoj, neću reći staturi kluba, jer tu je uključena povijest, ali po financijskim mogućnostima koje diktiraju sve ostale mogućnosti. Da li su oni optimizirali proces da se daju perspektivu? Jer znači, oni imaju top talent, što čak za klub njihovih, a moram to reći, relativno gledajući skromnih financijskih mogućnosti. Jer Chelsea ima pik prije od tebe, 2 Manchester imaju pik prije od tebe. Oni su sigurno znali da bi njima dobro došao Kyle Walker. Ne može ga dovesti, jer Manchester City plati 50 miliona. Da li su, ako to sve skupa uzmemo u obzir, si zapravo dali perspektivu da uz 2 prava dobra poteza, što je bili Van Dijk i Keita, koji vjerujem da će obojica doći, postanu neko ko se smije nadati. To je sasvim ključ. Onda su napravili fantastičan posao. Onda su zapravo... Da, ali ne potezima u zadnju godinu dana. Okej, daj to malo. Znači, Sadio Mane... Tu se vraćamo na Salaha. Znači, samo da dam kontekst. Znači, i tebe i nas je dosta prozvalo, jer smo rekli da Salah nije top kupovina. Čovjek je isto možda najbolja kupovina ovog ljeta, ako gledamo. Ako gledamo učinak, da. Ali relativno gledajući i sad taj dio. Znači, kad ti dovedeš Salaha na krilo, Salah ima svoj limit. Sad, zanemari ćemo njegovu cijenu. Nek su ga platili 10 kuna. Nije bitno. Ali ne, nije bitno što su od njega platili 42 milijuna eura. To je najnebitniji dio u priči. Ne, ja razumijem što prije. Imaš oportunitetni trošak, on ti mora igrati. Tako, on mora igrati na točno jedinoj poziciji u kojoj si ti zapravo bio najveći. Sadio Mane okupira poziciju desnog krila, Sadio Mane u prva 3 ili 4 kola ove sezone odigra odlično. Sadio Mane svaki put kad igra vidi se kolika je njegova bitnost za ekipu. On je top igrač. Top igrač kojeg su oni doveli odakle? I Southampton. Tako je. Znači, oni su već dokazali da mogu izabrati igrače tipa Coutinho koji su doveli iz Intera, iz njemu nepovoljnih. Dobro, ali Inter mora zadovoljiti svoju kvotu poklanjanja top igrača drugim klubovima. Razumiješ, oni ne mogu živjeti. Od Roberta Carlosa. Razumiješ, oni to moraju. To je tako. Evo, ček, ne, i onda idu dalje. Znači, oni su uspjeli izabrati i najbolje igrače iz malih klubova. Na svakog Manea dovodi se jedan Carroll ili jedan Lovren. Stuart Downing, nema Lovren. Ne, Lovren nije tu, Downing je tu. Ajde, nek je Downing. Downing je tu. I to je okej, s tim mogu živjeti. S tim mogu živjeti. Doveli su sad Nabija Keïtu, koji može ispast flop. Ne može. Može. Ne može. Svaki igrač može ispast flop. Okej, ali mala je šansa. Ali u perspektivi... Znači, to je završen igrač na taj sustav. U perspektivi on rješava gomilu problema koji ni sad ima. Znači, to je energičan box-to-box midfielder koji ti daje apsolutno rješenja za sve što Klopp hoće. Salah rješava samo problem manjka širine kadra. Okej, ali i to je neki problem. Za te novce si ti mogao dovesti nekoga tipa... Sad je ime bez veze, ali... Pjacu, Vlašića, igrača 10 milijuna, 10-15 milijuna eura sa visokim potencijalom, malom vrijednošću u ovom trenutku, da ti bude treće krilo. Da ti odigra 20 utakmica po sezoni, da ti uđe 15 puta s klupe, da ti iznese... Pa mislim, ali to je i Oxlade-Chamberlain. Znači, ti možeš reći, mi smo doveli relativno mladog engleskog igrača, što nije nebitno, jer te zadovoljava kvotu koju moraš zadovoljiti, da igra 15 ili 10 utakmica kao prva momčad i 10-15 utakmica kao zamjena i taj potek u toj perspektivi ima smisla, ali da nisi doveo Salaha. Znači onda Oxlade-Chamberlain tebi kompletira tu sliku ofenzivnih veznjaka i daje englesku kvotu za zapravo za primjer Premier Lige male pare. Oni su platili neki 30 miliona. Malo više, ali dobro, aj neki toliko. Ne. Tako da, kažem, ali u kontekstu dođenja Salaha to mi nema smisla. Ali ovo što smo govorili prije, oni su iskonstruirali jednu ekipu koja je zapravo spremna na iskorak, pogotovo kad se Klein vrati. Kad se vrati Klein, kad još razmisle o dovođenju dobrog stopera. Van Dijk. I još jednog uz njega. Pa mislim da on ima tip bi bili dobar tandem. Mislim da on ima tip bi bili dobar. I opet je problem dubine te ekipe. Znači, ti nemaš para, ima dubinu. Matip može biti treći stoper. Samo da se mi razumijemo. Liverpool nikad neće imati dubinu. Jer nemaš para za imati dubinu. Chelsea skoro s tim parama skoro da ne može imati dubinu. Chelsea na svom poslovnom modelu doveo se do toga da oni sad Christiansena mogu šupnuti nogom Luisa i staviti Christiansen. Mogu, ali samo zato što su dobili 20 najtalentiranijih mladih igrača. Ne, to je njihov model. Kažem, to je njihov model, ali zato je Abramović morao ukucati besramnu količinu novaca. Liverpool ima Amerikance, vlasnike koji ti nikad neće upucati besramnu količinu novaca. Oni su s novcima to što jesu. Oni su na topu svog biznes modela. Dakle, nikad neš imati duboku ekipu. Možeš imati ekipu na 14-15 igrača, ne na 20. Ajde, nek imaju na 14. Znači, stopera, veznog igrača. Dobro. I to je to. I to je to. Ali onda, kužiš, se vraćamo do toga da su zapravo oni optimizirali jedan proces, a da je Salah, koliko god je impresivno koliko on sad igra, zapravo distraction. Jel' tako? Otprilike. Ali ako nije on distraction, Oxlade je. Oxlade je. Znači zapravo ovaj prijelazni rok su se poduplirali tamo gdje su već bili jaki i smanjili si jednu godinu šanse izgradnje te ekipe koja možda u nekom trenu može što je mogla ona sa Luisom Suarez. Jer isto nije nevažno spomenuti da on neće moći držati Coutinha za uvijek. To je poslovni problem. On neće moći držati Coutinha još 10 godina. Odnosno 10 možda, kada ga više niko ne bude želio. Ali oni ga mogu držati do kraja ove godine, možda još i idući. I to je to. I onda više nemaju pregovaračku moć s Coutinhom za novi ugovor i Coutinho mora ići. A otići jer će ga traži Barcelona jer... A mislim, to se toliko mu već dogodilo s Kyle Walkerom, sad im se događa s Alderweireldom, dogodit će im se s Eriksenom i tako dalje. Liverpool je puno bliže Tottenhamu nego ovim ostalima. Dobro. Tako da, to je logično. Ali onda mora i raditi slični... Tako je, mora raditi slične stvari. I zato kažem, sljedeća sezona, kad još možda Coutinho je tu, jer nakon toga više nemaš, je ta sezona. Ono što je dobro, što smo rekli, samo kažem za zaključak, je izgradili su si neki temelj da sa Van Dijkom i Keïtom mogu biti kontenderi. Mogu biti kontenderi. Mogu, sigurno. Ali sigurno, jedna ozljeda tu može sve... Ne, okej, ozljede su uvijek faktor X. Ali ovog ljeta, koliko god se Salah činio kao impresivno pojačanje, je zapravo propuštena prilika. Tako ja na to gledam. Ja se gledam jako slično, jer sa dva igrača u veznoj liniji, znači za novce koji su oni doveli, već su oni platili to za Keïtu, oni su morali ispregovarati. Ako daješ 70 milijuna eura za igrača, za 70 milijuna eura ti moraš igrača dobiti odmah. Slažem se. Moraš. Jer su to želili. Znači, nije ti ga da s popustom. Nije ti ga da sa 40, ali ostaće s menom do kraja. Tako je, slažem se. Znači, ako da 70 milijuna eura, što je njegova puna cijena, moraš ga dobiti odmah. I onda onih 40-30 što se uložio u Oxla, si mogao malo pametnije rasporediti. Mogao si dovesti nekako do Hua da bude pomoćni nosač u veznoj liniji. Mogao si dovesti stopera kao što je doveo iz Sancheza, iz Ajaxa, koji je u ovom trenutku bi bio najbolji stoper Liverpoola i perspektiva i za budućnost. Ok. Da, to baš što se spomenuo njemačku kontahura, da je on jedan od tih. To je sad Kloppova dosta velika greška, jer Klopp ima dosta veliku bazu znanja u cijeloj Bundesliga. Jedino. Da. I ono, mislim, sve što je nabilje, što je doveo tamo je bio Matip, koji je došao Emre Can. Emre Can je dokaz koliko se dobrog igrača pocijenjenog može naći u... Tako. Znači njima, kad on igraju s tri nazad, sad da je Vinaldum je igra stopera za jedan tako. Ali Can kad igra trećeg stopera, to je nešto predivno za gledati. To je najbolje što oni imaju. Znači on donosi toliko dimenziju više za tako smiješno. Njemci nisu bez veze osvojili Euro U21 i Kup Konfederacija sa U21 igračima. Sa J i sa C ekipa. Znači razina talenta u Bundesligi je enormna. I podcijenjena. I Klopp koji ima vrelu znanja Bundeslige i kontakte sa agentima i direktorima i svim ostalim, možda to i premalo koristi. Jer ti u jednom Leverkusenu imaš sjajne igrače. Ti u jednom Schalke imaš sjajne igrače. Znaš, možda si mogao Gorecku recimo dovesti. Da, eto, na primjer njega. Možda si možda mogao Gorecku i tako da je to moja zamjerka u odnosu na sve ovo što smo pričali. To je to. Dakle, mi smo dali neku dijagnozu, navijači Liverpoola se mogu veseliti, jer sljedeća sezona će biti možda, uz Van Dijka, Keïtu, i nek se nađe i Goretzka, ne bi bilo zgorega. On će u Bayern, to znamo. I rješavamo. Stavit ćemo Liverpool kod temu, pa dajte i vi svoje razmišljenja. Znam da će biti paljbe oko Salaha, ali jednostavno... Ne, to je naša greška jer se mi slažemo obojica pa ne možemo raspravljati. Tako je, da. Ja ne vidim ono što je on donio više. Je, slažem se. Ok, to je to, sad idemo dalje. Evo čao ekipa, malo u drugačijem ambijentu, snimamo, dakle, video je bio vijest iz prošlosti, ovo su vijesti iz budućnosti, ne? Dobro, dakle, što se tiče backlasha, mislim, najzanimljivija stvar je da je više ljudi reklo da bi htjeli i grupu sa Srbijom. Moj problem s time je da oni su promijenili izbornika, zapravo nisam baš pratio medije šta se tu sve izdogađalo i tak dalje. Tako da zapravo idealno bi bilo da otvorimo temu za srpsku grupu i da neko napiše koji vrag se tamo događa. Jer baš sam jučer razmišljao, pazi, ja mislim da nikad u povijesti se nije dogodilo da ekipa iz te jakosne skupine prođe kao prva direktno na svjetsko prvenstvo i onda trener da ostavku. Mislim da se to nije nikad dogodilo u povijesti svjetskog prvenstva. Dobro, vjerojatno nije. Jer ovako malo sam jučer na večer, onako prije spavanja rošto kroz glavu i mislim si da koristim izraz Slavka Cvitkovića, malo drugačijem kontekstu, to mogu samo Srbi. Znaš kad je on to rekao? Tipa ono nešto, Srbija povela protiv Hrvatske, ostala je sekunda na semaforu, on kaže, ne, utakmica je gotova, ne možemo se vratiti, takav povratak, to mogu samo Srbi. To misleći na Kecmanovo, 30. Ne, nešto su reprezentacije bile igrale. Ali ovoga, i ovo mi se isto mi čini da mogu, pa ne, dobro, dalo bi se naći još nacija koje to mogu, ali i Srbi. Tako da, kažem, trebalo bi nam više informacija, ali nešto ćemo probati napraviti. Curry off the dribble, layup off the glass! Što se tiče ključnih događanja, prvo jedna zgodna igračkica koju smo našli. Dakle, ovaj simulator koji smo testirali mi se čini najbolji od svih koji sam do sad našao na Telegrafu. Baš je pregledan, dobar, brzo se ispunjava, grafički je super. I napravili smo simulaciju, iste su nam ekipe polufinala. Da. Ja, praktički nam je cijela druga runda, ne, skoro isto. Ali to je jako zabrinjavajuće. To je tipa kao, znaš, ono, dvije cimerice kojima se uskladi menstruacija. To je baš ono, baš katastrofa. Znači, nama je u polufinalu Belgija, Njemačka, Francuska i Španjolska. Sve evropsko polufinale. S time da, ajde, ja sam se najviše nečekao kad sam imao Belgiju i Brazil na četvrtfinalu, to mi je ono, to su mi penali. Ali rekao bi da Francuska, Njemačka i Španjolska... Da, i ko ti je na kraju prognoziran da osvoji? A ne, mislim, ja sam stavio Belgiju da će osvojiti, ali čisto da sebi malo dam odušu. Meni je Španjolski prvi. Da, ima smisla. Imaće najlakši put, vrlo vjerojatno, do finala i ono, trebali bi imati najsvježiju momče do tada, što je ono jako važan faktor. Dobro, jesi vidio press konferenciju Damira Miškovića? Ja sam ju pogledao jedanput, pročitao transkript jedanput i nije mi ništa jasno. Znači, jedino što mi je jasno je da on rekao da klub ne smije voditi ultras. I da on vodi klub kako ga vodi. Da, ako se to ne sviđa ljudima, da se izjasne, da će onda to ostati. Ali di da se izjasne? Poma di da se izjasne. Puno toga nije jasno od njegove... Dakle, da stavit ćemo i to kod temu, jer očekivala se njegova ostavka danas. A on ne samo da nije dao ostavku, nego je rekao Volpi, arrivederci, više ne daješ pare, ja preuzimam klub. Znači, obrnuto od ostavke. Da, i još je rekao usput i da su izbori gotove, da nije ni bitno što za koga će on glasati Mamića, to je Šukera. Da, mislim da to znamo šta znači, da su izbori gotovi. Ok, što se tiče Liga prvaka, danas se sutra igra se posljednje kolo, manje je više sve jasno, osim ovih nekih stvari tipa Dal Basel, CSKA i tak dalje, ali najzanimljivije je Chelsea protiv Atletika. Zato što Chelsea treba pobjeda da bi bili prvi, Atletiku treba pobjeda da bi si dali šansu da u slučaju da Karabak izvede neko čudo u Rimu da budu drugi. Dakle, ono, utakmice gdje jedni i drugi baš trebaju pobjedu. Da. Jer mi nijednom, jer Chelsea ako odigra nerešeno, Robo će vjerojatno dobiti Karabag sa jednakim brojem bodova, Roma je prva. Jer ima bolji omjer protiv Chelsea, Atletico ništa ne znači remi jer ništa ne znači remi. Da. Dakle, trebalo bi biti super zanimljivo jer imamo dvije super defensivne ekipe kojima igra samo pobjeda. Da, jer šta je osim toga još imaju PSG i Bayern. Ja. Da, ali neće to Bayern 4-0 dobiti. Ne? A ne kažem u smislu da love prvo mjesto, nego će se da buter. Ne, ali Bayern će biti nabrijan na tu utakmicu. Bayern će sigurno biti nabrijan jer njima pobjeda 1-0 nešto znači. Znači da pokažu da mogu dobivati PSG i da je ono bilo slučajno i tako dalje. Tako da da, to će biti se zanimljivo. Ok, što se tiče NBA-a, LeBron je nastavio svoj niz i bio sam mi baš rekao, počeo igrati obranu. Da, oni su sad na 12 pobjeda, čini mi se, pobjedao su Bullsa, sada gledao sam protiv Memphisa. I ono, da mislim, Memphis je, to je bio jedan od, čini mi se, 5 u povijesti susreta gdje su se susrele ekipe koja ima bar 10 pobjeda za redom protiv ekipe koja ima 10 poraza. Tako, no, a di te nađe? Tako da ishod toga nije bio baš pretjerano neočekivan, ali da, to za LeBrona, mislim, vidio sam podatak kad je bilo 10 tih pobjeda za redom, da je njegova obrana puno bolja nego što je bila na početku sezone, tipa to se vidi u tome koliko njegovi suparnici gađaju. To je najvažniji zapravo podatak. Jer tipa ukupan šut sada je za 12% niži od ono što njihov prosjek i ono kada LeBron čuva, znači smanji im za 12% šut. A što se tiče šuteva... To je onda top 10 obrambenih igrača. Da. Po toj statistici. Da. I što se tiče samog prostora oko obruča, minus 23%. Tako da... Pa to je defensivni MVP praktički, pa na toj razini igre, ne? Pa da, prije 2 ili 3 sezone, sad se ne sjećam, kad je bio isto tako u vrhu, on je Draymond Green, su daleko najviše alterali što... Ne, vidiš, to je super podaci. Ovo je trenutak deinspiracije. Mi jednostavno moramo staviti taj transkript sa Miškovićeve presice, dakle Urbi et Orbi, da svi vide, objavili su svi mediji, na Indeksu ima i video cijele presice. Ja bih volio da svi to pogledaju jer meni stvarno nije jasno, čak i kad čitam između redaka, šta je on tu htio reći. Ja se bojim da to počinje izgledati one Mamićeve presice. Znaš, ti na kraju se misliš, šta je on sad tu rekao zapravo? Ne? Tako da ono, volio bi da neko to dešifrira. Ok, što se tiče tema za sljedeća 3 dana, imat ćemo Lonza Bola, kojeg smo obećali, kao čovjek koji je zaludio cijelu Ameriku. Imat ćemo Milanski Inter kao klub koji nakon 15 kola je prvi na ljestvici Serije A, nešto što se nije baš očekivalo. I vjerojatno ćemo na kraju, dakle, Lige prvaka i Europske lige napraviti neku europsku temu, gotovo sigurno Rijeku, onda početkom sljedeći tjedan evropsku temu općenito Liga prvaka. Tako da imamo puno toga. Počeli smo se dogovarati da nam Dario Šimić dođe u gost, da napravimo neku reviziju njegovog programa, kroz analitiku, ne kroz Dario, pa jel valja HNS? Pa HNS ništa ne valja. Ne, nećemo tako, tako da ćemo se probati ozbiljno s to pripremiti. Ima puno toga. Tako da nam je raspored pun, Lonzo je sljedeći, to je to. Adio.